13. postaja. Isusa skidaju s križa. Tek kad sam umro, priđoše mi prijatelji. Pazi, i ti si sjeme za neka buduća vremena, a ti želiš odmah vidjeti plodove svojih ruku i svojih napora. Moji učenici često umiru u beznađu i sramoti, a drugi beru plodove na njihovim grobovima. Drugi primaju radost i život. Tebe sam postavio da siješ za neki novi svijet. Znam, to je tvoj križ. Ali dajem ti vjeru, jer za života ćeš jedva vidjeti uspjeha. Tek ćete poslije smrti slaviti, tek tada ćete skinuti s križa. Vječnost će živjeti bez križa, jer si imao hrabrosti biti na njemu za života. Raditi i ne uživati plodove svojih ruku, to je 13. križ. Hrabrost je to. Sijati da bi drugi želi. Ali to sam ja koji ti tada idem u susret. To je Uskrs. Pođi do njega.